Želite li znati pravu tajnu YouTube uspjeha? Mislim, onu izvučenu baš iz podataka koje imamo. Zaboravite sreću. Sve je, pa, u brojkama. Upravo tako. Nema tu neke velike filozofije kad se pogledaju podaci. Nećemo okolišati zašto neki videi eksplodiraju. Rekla bih 3 slova. CTR i 2 riječi. Zadržavanje gledatelja. Idemo odmah u meso. Točno. Analizirali smo ove materijale koje ste poslali i uzorak je prilično jasan. YouTube algoritam ima svoje, recimo, favorite. A mi smo, identificirali ključne metrike, one koje danas prave razliku. Da, fokus je na onome što provjereno funkcionira. Tako je. Prva stvar koja baš upada u oči iz analize, click-through rate, znači CTR. Koliko ljudi uopće klikne kad vidi video? Usporedili smo recimo 2 primjera iz izvješćaja. Da, sjećam se. Jedan je imao preko 13%. Ova petarda je nelegalna, a drugi jedva 2%. Pogledaj ovo prije nego kupiš petarde. Ogromna razlika. A što misliš da radi tu razliku? Pa brutalno dobra sličica, thumbnail i naslov koji vrišti klikni me. Mislim, to je prvi filter. Ako tu padneš, dalje ne ide. Apsolutno. Ali tu sad dolazimo do druge ključne metrike iz analize. Retencija. Zadržavanje gledatelja. Da. Što ti vrijedi super klik ako gledatelj ode nakon, 3 sekunde? Podaci nam kažu da je idealno ciljati preko 50% zadržavanja. Našli smo i primjer u materijalima, niko nije očekivao ovakvu eksploziju. S koliko? 78% retencije. Da, impresivnih 78%. To znači govori da je sadržaj pogodio, baš u sridu. I tu se nekako vidi ta dilema koju podaci jasno pokazuju, zar ne? Što ako je CTR baš visok, ali retencija niska? To je klasični problem. Ljudi kliknu, ali sadržaj ih razočara. To je, kao što si rekla, clickbait. Algoritam to detektira i, kažnjava, gura video prema dolje. A obrnuto. Nizak CTR, ali visoka retencija. Što onda? Pa vidiš, to je baš zanimljiv scenarij iz analize. To znači da imaš kvalitetan sadržaj. Pravi skriveni dragulj, reklo bi se. Ali ga nitko ne otkriva. Jer su naslovi sličica loši. Točno. Poruka iz podataka je, znači, jasna. Hitno mijenjaj mamac, jer sadržaj vrijedi. Šteta je. A onda shorts. Analiza pokazuje, da je to potpuno drugačija igra. Totalna ludnica. Da. Vidjeli smo onaj primjer vatromet petarde eksplodiraju. Retencija od nevjerojatnih 264%. Kako je to uopće moguće? Pa, jednostavno. Ljudi ga vrte u krug, gledaju ponovo i ponovo. Ali što to znači za kreatore? Kakva je tu formula? Znači da je formula za shorts, barem prema ovim podacima, vrlo specifična. Trebaju ti ultra kratki, eksplozivni isječci i ona udica, hook, koja hvata u prve 2-3 sekunde. Aha. Algoritam voli kad se ljudi zadržavaju na platformi, pa čak i ako to znači ponovno gledanje istog kratkog videa. Nije ni čudo zapravo što izvori kažu da se preko 50% novih glazbenih umjetnika otkriva baš preko shortsa. Logično. I kako se onda sve to povezuje? Što je prema analizi taj krajnji cilj? Pa sve vodi prema ukupnom vremenu gledanja, watch time-u. To je, čini se, metrika koju YouTube najviše cijeni, bar kako pokazuju svi ovi podaci koje smo gledali. Znači krug se zatvara. Upravo. Visok CTR dovodi ljude. Visoka retencija ih zadržava, a ta kombinacija onda rezultira velikim brojem odgledanih minuta, watch time-u. I algoritam to voli. Da. Algoritam favorizira sadržaj koji drži korisnike na YouTube-u, posebno duže formate, ali samo ako uspiju održati visoku retenciju. To je zlato. Spomenuli smo glazbenike. Kako se ovo odnosi na one s OAS-om, službenim kanalom za izvođače? Prate li oni iste stvari? Da, prate. Iako gledaju i neke specifične metrike, kao streamove na YouTube Music ili recimo dodavanje na playliste, analiza sugerira da su temeljna načela ista. Opet, CTR i retencija. U suštini, da. Moraju privući klik i zadržati pažnju na svojim glazbenim videima ili drugom sadržaju koji objavljuju. Ali ima jedno upozorenje iz izvora. Koje? Treba paziti da se kanal ne razvodni, da se ne objavljuje sadržaj koji nije strateški povezan s glazbom.
jer to može naštetiti ključnim metrikama. Fokus je bitan. Ok, znači kad povučemo crtu iz svih ovih podataka, sve se svodi na neku petlju, neki ciklus. Upravo. Moglo bi se reći ovako. Prvo, treba ti neodoljiv mamac. Znači, thumbnail i naslov za visok CTR. Dobar thumbnail, dobar naslov. Jasno. Drugo, munjevita kuka. One prve sekunde videa koje sprečavaju da ljudi odmah odu. Da zadržiš pažnju. Točno. I treće, kvalitetno zadržavanje. Sadržaj koji stvarno drži pažnju. Za visoku retenciju i, naravno, watch time. Mamac, kuka, zadržavanje. Da. Mislim da vrijedi pogledati vlastite najuspješnije videe baš kroz tu prizmu. Što su točno radili dobro u ta 3 koraka? Izvrsno. Dakle, poruka je, nije dovoljno samo objaviti. Analiza, prilagodba, akcija. Apsolutno. Koja je sljedeća ideja koja će prikovati gledatelja za ekran? I evo, za kraj možda jedan poticaj na razmišljanje, baš iz duha ove analize. Da čujemo. Postoji li možda neki format ili tema koju trenutno odbacujete? Ono kao dosadno ili predugo? A koja bi uz pravu udicu i pristup mogla zapravo neočekivano dugo zadržati publiku?